danas na ovako toplom šparnom danu ovdje u baru. Subata, večeras imamo druženje dole u Islamskom centru bara, odnosno smo ovdje u stari grad bar, da malo vidimo ovdje ova znamenja, historiju i povijest ovih zidina koji datiraju još iz 10. stoljeća prije Turaka, koji su bi narodi Grci, Mlijeća, ne znam ja. Uglavnom kasnije su Turci napravili Sahat Kulu i ovako ove džamije. Eto, ovaj grad malo dobiva sad malo puninu, nazad 5-6 godine kako je centar otvoren i kako ima ovdje ovaj naš veliki Hajrija biznesmen Hajriz, jak čovjek, pa evo njegova ovdje ovaj kompleks, nalazimo se u njegovom ovdje restoranu. Evo da danas u bitnu opciju da kažemo da ovdje bar stari grad kao možda i u Cinji, tako da su ovdje Turci mnogo kasnije došli nego u Bosnu, tamo možda u 16. stoljeću, pa da ostanete za našu virtualnu opciju. Ovdje kao da smo negdje u arapskom svijetu, toplo, kao Medina, onako ovi krovovi nisu baš ono oštri, nego ovako ravni. Topla klima, fino, pa eto nek ostane za uspomenu i gledanje onih koji su iz bara i onih koji nisu iz bara, da ovdje ima ovo i muslimana, ovdje je utrbljeno prilično, ali eto dobro se živi, fino. I ja se fino osjećam, iako je danas baš ono vruće. Eto, toliko odavde iz starog grada Bara.